Od 1.5. do kraja 10. mjeseca kupnjom u Tokić prodavaonicama ili putem distrikata skupljam bodove. A kako? Aha, za svakih potrošenih 100 kuna bez PDV-a po brendu dobivam 1 bod. Osim ako kupim artikle iz gospodarskog programa, ulje, gume ili akumulatore, onda je prag po brendu za 1 bod 200 kuna bez PDV-a. Evo primjera. Prije tjedan dana sam bio u poslovnici u Sesvetama i kupio Saks set kvačila za 672 kune 80 lipa. Za tu kupnju dobio sam 6 bodova. Danas sam putem distrikata kupio i dostavili su mi još jedan Saks set kvačila za 672 kune 80 lipa uz 4 komada Bosch filtera zraka i jedan Purflux filter nafte. Da vidim koliko sad imam bodova, na primjer za Saks. Aha, vidiš, nije 6 plus 6 jednako 12, već 13 jer se boduje svaka lipa. Na isti način skupljam bodove za sve brendove. Zbrajaju se iznosi kupnje za te brendove po svim mojim računima. Otkrit ću vam kako još brže skupljam bodove. Kupujem top brendove. Oni donose 2, 3 ili 4 puta više bodova za istu kupovinu. Na primjer, na ovom mom zadnjem računu za Bosch filtere dobio sam čak 4 boda za potrošenih 163 kune i 60 lipa. Kakva matematika! Za 100 kuna sam dobio bodove danas, a 63 kune i 60 lipa pamtim za sutra. U T-klubu se svi računi zbrajaju i svaka kuna je bodovana. Učlani se u T-klub, kupuj u Tokiću, skupljaj bodove i nagradi se. Ne zaboravi, svaka kupnja u Tokiću je top kupnja.